Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Bingo torta izvrsna je slastica koju će posebno obožavati djeca, ali i svi ljubitelji finih kremastih torti. U nju idu čak 3 vrste keksa, iznimno je bogata slojevima, a okus joj je fantastičan i kao stvoren za uživanje. Za biskvit trebamo 4 jaja, pa ćemo prvo odvojiti žumanjke od bjelanjaka. Bjelanjke ćemo umutiti u čvrsti snijeg. Žumanjcima treba dodati 4 žlice šećera te pijenasto umutiti. Zatim ću uliti 2 žlice ulja. Potom sipam 2 žlice glatkog brašna, isto toliko kakaa, te 5 grama praška za pecivo, pa opet miksamo. Ubacujemo i 6 žlica mljevenih oraha, pa ću sve ručno izmiješati. Smjesa će postati vrlo gusta. Nakon toga pomalo dodajem snijeg od bjelanjaka te lagano miješamo da se sve spoji. Smjesa će postati tekuća i prozračna. Prebacit ćemo je u okrugli kalup za torte promjera 26 cm u koji sam ranije stavila papir za pečenje. Nagnut ću kalup da se smjesa rasporedi te par puta lupiti o podlogu da se izravna. Biskvit se peče u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 25 minuta. Pečeni biskvit treba ohladiti na sobnu temperaturu. Za kremu ćemo pomiješati 120 grama praška za puding od vanilije i 170 grama šećera. Trebamo ukupno litru i 3 decilitra mlijeka, od čega ću odvaditi oko 3 decilitra, odnosno 3 kutlače, pa izmiješati da nema grudica. Ostatak mlijeka ću uliti u posudu i ostaviti da zavrije. Kada zavrije, mičemo ga sa strane, pa ću uliti pripremljenu smjesu, kratko promiješati i vratiti na vatru. Sve kuhamo da se krema zgusne. Kremu ću izliti u drugi lonac da se brže ohladi, pokriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi na sobnu temperaturu. Kad se krema ohladila, pjenasto ćemo izraditi 200 g maslaca ili margarina sobne temperature. U izrađeni maslac više puta dodajemo kuhanu kremu i svaki put sve dobro treba izmiksati. Kremu nakon toga treba podijeliti na 3 jednaka dijela. Trebamo 130 grama čokolade za kuhanje koju ću otopiti na pari, pa je ostaviti da se malo prohladi. Za to vrijeme u prvu trećinu kreme ubacit ću 130 grama mljevenog keksa Petit Beurre i sve dobro izmiješati.
U drugi dio kreme ubacit ću prohlađenu čokoladu i izraditi je mikserom. U zadnji treći dio ne stavlja se ništa. Kad se biskvit ohladio, premazat ćemo ga s gaziranim sokom od naranče. Sok će nam kasnije poslužiti i za namakanje keksa i piškota, pa ga treba biti oko 300 ml. Na biskvit ide prvo krema s mljevenim keksima, pa ćemo je izravnati i zagladiti. Nakon toga u gazirani sok od naranče umačemo Jaffa kekse, pa ih slažemo na kremu tako da čokoladni dio okrenemo prema dolje. Prilikom namakanja neka čokoladni dio ostane iznad soka. Trebamo ukupno 2 pakiranja Jaffa keksa, pri čemu će vam od drugog pakiranja ostati nekoliko keksa. Na redu je čokoladna krema, pa ćemo i nju zagladiti. Zatim slijedi namakanje piškota koje stavljamo na čokoladnu kremu. Treba će vam oko 200 g piškota. Po piškotama ćemo rasporediti i preostalu žutu kremu koju nismo ništa dodavali, pa ćemo i nju zagladiti. Prije završnog ukrašavanja torta ide u frižider na minimalno 4 sata, a najbolje preko noći. Ako želite omazati tortu, treba će vam 500 ml vrhnja za šlag kojeg treba izraditi u čvrsti šlag. Njime ćemo sa svih strana premazati tortu, lijepo je zagladiti i završno ukrasiti. Tortu vraćamo u frižider na dodatno hlađenje barem sat vremena, nakon čega je spremna za posluživanje i uživanje. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!